Dragi moji ljubitelji prirode i planinari, dobrodošli. Danas krećemo u obilazak novog vrha iz mog serijala Svi hrvatski vrhovi, vrha broj 156, Skandala. Visok je 253 metra i nalazi se na planini, brdu, Fruška gora. To je sve regija broj 1 Slavonija po klasifikaciji Hrvatskog planinarskog saveza, iako za mene je to naknadno dodani vrh, ja sam počeo svoju obilaznicu prije 5 godina, tako da ako ste počeli danas, vama je regija broj 1 Slavonija. Mi ćemo krenuti, a sad tamo nema baš nekog mjesta, to su sve vinogradi, ali najbliže je veliki grad, hrvatski najistočniji Ilok u Vukovarsko-Sremskoj županiji. Znači, nećemo baš iz Iloka krenuti, mislim čak da ćemo doći skroz do vrha s automobilom jer je asfaltirana cesta, ali ćemo se malo prošetati tamo u krug, ima još neki vrhova pa ćemo to pogledati. Ljeto je, očekujemo vruće vrijeme. Evo sad prije nego što krenemo, da vidimo neki plan, pa na planu ćete točno vidjeti kud bi sve trebali hodati. Evo plan. Ruta 156, vrh Skandala, 253 metra, Fruška gora. Tu ćemo doći Šarengrad, Ilok. Vidite, ovdje je Ilok i tu negdje kod Iloka idemo ovuda. Ne znam da po ovoj cesti, neku tu ćemo probati doći. His, koliko sam uspio vidjeti na Google Maps i ovdje. Ovo tu je još isto asfaltirana cesta, tako da ćemo skroz ovdje doći do samog vrha s automobilom. I onda ipak ajde da nešto obiđemo. Prošetat ćemo se ovdje do vrha Liska. 297 metara, još je i više od vrha Skandala. Jedno je vjerojatno u šumi, pa sumnjam da ima neki pogled. Tako da, evo, tu ćemo šetnju imati, pa ćemo hodati 1 sat i 10 minuta, očekivano vrijeme hoda 4,27 km, 60 metara uspon. Među destinacije, a sad mogu bi se reći da je vrlo iska među destinacija i idemo na vrh Skandala. Većinom je put 3,24 km, nešto ceste i nešto planinarskog puta ovdje kod samog vrha. Profil uspona više manje, cijelo vrijeme blagi uspon ili ravno, a vidjeli ste i 60 metara uspona, ne može biti strmo. Ovo je granica sa Srbijom, znači na samoj granici smo. Ljuba, to je čak neki grad u Srbiji, Sot, Ljuba, Vizić, a kod nas je Ilok. Šid. To je to, evo, ovo je plan, uzet ću možda onu torbu za brzo hodanje, 2 litre vode, ljeto je, lagano ćemo se obući, tenisice, kratke hlače, kratka majica vjerojatno, i to je to. Malo se prošećemo kad smo već u Slavoniji. To je plan, pa sad da vidimo gdje smo se parkirali i šta ćemo sve vidjeti, malo se ovdje idemo prošetati. Evo, obilazak. Tu smo, evo, stigli smo, parkirali smo se. Eto, ovdje u hladovini i evo nas, došli smo. Skandala, 253 metra. Tu je vrh. Evo i pogod. Su još neke brda. I dalje. Ne znam da li je Ilok ili je Vukovar, ali mislim da ne, to je sve Ilok. I može se do ovdje iz Iloka, znači to je Ilok. To je Ilok, a ovo desno i iza Iloka to je sve Srbije. Stigli smo ovdje po asfaltu, iako sam dolje negdje malo me navigacija po nekom ovakvom putu odvela. Ali jedan kratki dio, koliko je taj vinograd, možda 50-100 metara. Da sam uspio. Evo, znači dolje je Ilok, tu smo, asfalt. I sad ovdje tamo je Liska.
Može se, vidio sam na karti ovdje tamo pa tamo i ovdje pa tamo. I malo kroz šumu. Tako da to ću pokušati sad otići do te Liske. Evo, da vidite mene. Znači tu smo. Skandala. 253 metra. Evo nas. Žik sam uzeo. Ovdje tamo se suši. Da vam pokažem još ovdje. Ovdje otvorim. Tu unutra možete se sakriti. Od drva. Mala kućica. Sa stolom. Jako lijepo. Ovdje na samom vrhu. Super. Evo ga. Pogled na Ilok. Tu su znakovi Bačka Palanka, Šid. I tako sve. Već u Srbiji. Ovo je naknadno dodan vrh za mene. Za vas je vjerojatno normalan vrh. Evo, Psunj Pakrac. Sad je i HPD Milengrad, tu smo. Sve puno vinograda. Prošao sam pokraj Osijeka, prošao sam kroz Vukovar, vidio sam vodotoranj. Puno toga ravnoga. Evo. Jedan više izlet, manje planinarinje je. Nije to toliko, ni daleko, ni visoko. Evo, sad, malo pauze ili bez pauze, idemo ovdje tamo. Idemo ovdje tamo, do, ovdje piše na znakovima Liska. 35 minuta. 35, to ću probati još obići. Znači jedan sat, koliko je sat? 5 do 6. U 6 smo natrag. I onda idem možda do Iloka da vidim malo Dunav. Iako sam ga vidio je Šarengrada dosta dobro. I onda se vraćamo doma za Zagorje. Danas još. Evo, to je to. Idemo prema Liski. Idemo. Prošli smo ovu livadu od tamo. I sad smo ovdje negdje. Vidite. Vinograd polje. Planinarska oznaka. I sad trebamo ići kao ovdje dolje. Ovdje dolje i onda desno. Nadam se da nije neka šikara na desno. A tu, mislim da tu i nije neko planinarstvo. Previše je ravno. Pa, nema ni staza ni ništa. Tu je više farme su i poljoprivreda. Sad tu negdje desno. Tu ništa ne izgleda. Da se uopće može desno. Možda još niže. Vidimo, da provjerim na komutruti. A još malo. Evo, pokrenuo sam tamo. Nisam vam pokazao, ali pokrenuo sam navigaciju. Kao i uvijek. I ok. Ovdje znači desno. Još neka kuća. Evo planinarska oznaka. Opala. 35 minuta piše tamo na znaku. Sad, znači očekujem 35 minuta ili manje. Evo,
Kamnica. Idemo ovdje, ovdje tu je malo šume, ali je put, tako da super. Idemo dalje. Skretanje, evo liska 2 minute, tu gore. Ovo je put. Jedan dio je malo više trava, ali nije tako loš. A može se i po putu. Evo, tamo smo stigli. Većim dijelom je put, jednim dijelom se malo skrene s puta. A uglavnom je dosta dobro, osim taj mali kraći dio gdje se skrene s puta. Ali on nije baš užasan, ali ima malo više trave na par mjesta. Tu gore je vrh, 2 minute, vidjeli ste, evo sljedeće liska. Idemo. Tadam, tu smo. Ne znam zašto ovdje piše državna granica. A ovdje je vrh, a vrh je u Hrvatskoj. To ne bi trebalo tako biti, eto. A tu je kamenje da se ne može s traktorom ili nečem. Liska. Evo vidite. Planinarske naljepnice. Žig. 297. I liska je viša nego skandal. Evo nas, tu smo. Nekakvi kukci nas napadaju. Vidite ih. Ne smijem stajati na mjestu. Evo, tu smo. Tu smo, znači. Ovdje je staza. Evo put. A put je djelomično u Hrvatskoj, a djelomično u Srbiji, koliko sam vidio. Znači, tu je liska. Suncokreti su u lošem stanju. Vidite ih. Tak i vidim i tamo u cestu. To je zbog vrućine. Evo, tu je granični prijelaz, znači ovaj šikar. Sad vidite, ako ste migranti, znači dođete tu. I onda ovdje prođete za lisku i to. I sad ste u Europskoj uniji. Idemo još ovdje. Ali ovdje nas kukci grizu. To je sad pogranično područje. Vidite da ni oznake nisu baš savršene. A tako i na ovome izgleda. Na Komutu. Sad ćete vidjeti. Vidite, to je taj put od Liske. I sad vidite, recimo ovdje je u Hrvatskoj. I ovdje je u Hrvatskoj. I ovdje. I ovdje je u Hrvatskoj. I ovdje, i ovdje. To je sad prijelaz. I ovdje je spojeni i vidite kroz Hrvatsku. Tako da sad teško je baš tu reći di je. Da li je sve u Hrvatskoj ili je u Srbiji dio. I vidite sami kak ide cik-cak put. Evo, ovdje smo mi. Na vrhu, na vrhu liska. Aj, to je to. Sad se vraćamo do skandale. Ovaj žik ne skupljamo. To je valjda slavonski ili neki planinarski put. Evo, zagorske steze za obok. To su ke moji. Karlovac, Bjelovar, Psunj, Požega, Konjšćina, evo ovo je odmah kod mene, Gradina, susjedno mjesto, Ilok, Feričani, Karlovac, Zagreb, evo. To je to, liska, sad se vraćam u skandala i to je to za danas. Evo, nadam se da vam se svidjela. Idemo natrag. Još jedan pogled i evo, ovdje sam otišao malo gore. Piše Tribljevina.
i opet državna granica. Evo, tu smo. Tu smo kod Tribljevine. Ne znam, tu bi negdje trebao put biti. Koliko vidim na karti, čak su dva puta. Da, ovo bi bio hrvatski, a ovo srpski, o tako nešto. Ne znam. I kao po tom putu se može dolje. Do auta, do Skandale. A ovo je isto, znači, hrvatski vrh. Još jednom, ovdje je čak više od Skandale. I Tribljevina više od Skanda. Nema baš hladovina ovdje. To je to. Idemo dalje prema Skandal i vraćamo se. Vraćamo se. Evo vidite gdje mi je auto ovdje dolje. Malo iznad ovdje po putu. Zaobišao sam ove njive, pa sam išao gore po putu, iako i taj put je više stav za uz vinograde. I gotovo smo stigli dolje auto i to je to za danas. Sunce isto već polako zalazi, vidimo pogled prema Iloku. Eto, idemo dolje, do auta. Tada, evo nas opet ovdje kod Skandale. Evo, tu smo. Sam se sjeo, ovako trebalo bi biti dobra pozadina. Zaustavit ćemo navigaciju. Obišli smo Skandalu. Obišli smo Lisku. I onaj jedan vrh koji je već bio. Evo, vrijeme hoda 52 minute, 4,19 km, 4,9 km na sat. 60 metara uspona i isto toliko spuštanja. Ova kupica malo nestabilna. Evo, da vidite još jednom, tu smo. Skandala. Pogled, sunce sve niže. Evo ga. To je to. Sad možda skoknem do Iloka i onda doma. Jedno 5 sati vožnje, ali koliko već, ne znam, od Iloka do Budišinjišćine. Evo, to je to za danas. Nadam se da vam se video svidio. Ako vam se svidio, kliknite like, pretplatite se, pogledajte još videa, pogotovo iz mog serijala Svi hrvatski vrhovi. I naravno, najbitnije, podržite me članstvom. Sad smo više manje gotovi u Hrvatskoj. Vrhovi van Hrvatske su i skuplji i dalje i treba nam novci. I sad imate ovaj novi layout, možete dolje ispod vidjeti. Prvo desno možete vidjeti svako članstvo koliko bodova donosi i onda ispod, ako skupimo toliko bodova, onda ću pokušati obići te vrhove koje vidite dolje ispod do dna videa. Sad, da li ću uspjeti ili ne, ne znam, ali pokušat ću. I da li ću ikad skupiti toliko bodova, ne znam. Ako neće biti bodova, neće biti ni vrhova, ne zato jer ne želim snimati, nego nemam financije da si priuštim te vrhove. Evo, to je to za danas. Slavonija, Srijem, Baranja. Prvi put sam ovdje u Slavoniji. Baš u pravoj Slavoniji, Baranji, Srijemu. Pa evo, malo razgledavamo. Vrijeme je berbe grožđa, žito je, mislim da, pobrano, sad uskoro će biti kukuruz i tako. Suncokret vidim da izgleda dosta loše, vidio sam duhan i da uljena repica, ok, ali nešto je još bilo, to izgleda ok i tako. Evo, najbolje izgledaju vinogradi. Evo, to je to za danas. Uživajte u ostalim videima i vidimo se u sljedećem videu. Pozdrav! Evo, možda stavim na kraj videa, možda bude sam video, ali tu sam kod hotela Dunav i nešto piše Viking. Ovdje u Ilok, spustio sam se još dolje, pa možda će biti
kao bonus za skandal. Evo Dunav i hotel Dunav. Desno je hotel, terasa hotela, dalje jedan ribić, most, ja mislim da je to most za Bačku Palanku, za Srbiju i granični prijelaz. I evo, Dunav. Dunav u petak, 23. 18.52, gotovo 19 sati. To je to, malo da vidimo Dunava, prvi put u mom životu, pa evo bonus i to je to. Pozdrav i vidimo se u sljedećem videu.